Dame i gospodo, danas sam u saborsku proceduru uputila zahtjev te sam započela s prikupljanjem potpisa s ciljem da Hrvatski sabor osnuje istražno povjerenstvo kako bi se utvrdilo koji su razlozi za neprovođenje zakona od strane Hrvatske narodne banke, Državnog inspektorata te Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja, a koje je dovelo do eksplozije cijena osnovnih životnih namirnica. Sa zadovoljstvom predstavljam i pozdravljam moga današnjeg gosta na ovoj konferenciji za medije, eminentnog stručnjaka, bivšeg saborskog zastupnika, profesora doktora Ivana Lovrinovića. Profesor Lovrinović će nakon mene govoriti o ovoj temi. Ako cijena brašna poraste za 76%, cijena jaja poraste za 117% ili cijena paste za zube za 150%, dok istovremeno dobit vodećog trgovačkog lanca Konzuma poraste za 250%, onda jest riječ o tržišnom poremećaju, točnije riječ je o brutalnom udaru na egzistenciju hrvatskih građana. U svakoj iole funkcionirajućoj državi ovi podaci bili bi razlog za opću uzbunu. Parlament ne bi prestajao s radom dok ne utvrdi što rade državna tijela zadužena za tržišnu utakmicu, te dok ne budu utvrđeni krivci za ovakav tržišni nered. Umjesto ozbiljnog pristupa, u Hrvatskoj smo nažalost prošli tjedan doživjeli jedan neuvjerljivi, jeftini i bizarni igrokaz premijera Plenkovića o njegovom takozvanom ograničavanju cijena. U tekstu zahtjeva za osnivanjem istražnog povjerenstva dokumentirano je, i to neupitnim brojkama, da ono što je Plenković govorio o cijenama jest obična obmana i manipulacija. Mi u Hrvatskoj svjedočimo neviđenom udaru na platežnu moć hrvatskih građana, svjedočimo brutalnom i nepripadajućem povećanju dobiti pojedinih gospodarstvenika, a politička i medijska scena šuti. Šutnja o neviđenoj nepravdi jest izdaja osnovnih demokratskih vrijednosti i interesa najugroženijeg dijela našega naroda. Zašto šuti akademska zajednica? Zašto šute nevladine udruge? I konačno, čega se i koga se boji oporba ako šuti o otvorenoj pljački kojoj su izloženi hrvatski građani? Ja šutjeti neću i ustrajat ću na odgovorima. Zašto je došlo do ovoga tržišnog poremećaja? Tko je dopustio kršenje zakona? Tko je profitirao na mukama hrvatskih građana? I zašto nitko do sada za to nije kažnjen? Nećemo dopustiti da hrvatski građani budu građani drugog reda u Europskoj uniji. U svakoj uređenoj državi, kod bitnih poremećaja na tržištu, moraju se utvrditi činjenice. Zato je Hrvatski sabor dužan uspostaviti istražno povjerenstvo kako bi se na temelju činjenica utvrdili razlozi i krivci ovoga udara na svakodnevnu egzistenciju hrvatskih građana. Hrvatski građani moraju doznati zašto Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, Državni inspektorat Republike Hrvatske te Hrvatska narodna banka nisu provodili zakone. Zašto su institucije koje hrvatski porezni obveznici plaćaju da skrbe kako bi u Hrvatskoj tržište funkcioniralo, a formiranje cijena bilo rezultat ponude i potražnje te zdrave konkurencije, zašto su te institucije dopustile kartelsko-monopolističke zlouporabe i opće bezakonje? Stanje u Hrvatskoj možemo metaforički opisati kao kad direktor robne kuće polomi koljena zaštitaru i razoruža ga kako bi njegovi lopovi mogli opljačkati robnu kuću. Nakon par dana, taj isti direktor čudi se kako sada i drugi pljačkaju tu robnu kuću, zaboravljajući da je on osobno zaštitara onesposobio u obavljanju njegova posla. I Hrvatska narodna banka, i Državni inspektorat, i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja upravo su po ovoj metafori onesposobljeni, kako bi se razno razni privilegirani moćnici u uvjetima monopolske zlouporabe ili otvorenog lopovluka mogli besramno bogatiti. Svaki monopol svugdje i uvijek znači loš život za ogromnu većinu stanovništva, a korist isključivo imaju monopolisti ili uski krug oko njih. Cijene u Hrvatskoj od krumpira, jaja, kave, mlijeka, brašna, ali i drugih bitnih proizvoda jesu posljedica monopola, nedopuštenog kartela te uvozničkog lobija koji s blokiranim i korumpiranim državnim institucijama onemogućuju domaću proizvodnju. Sve ono što se u Hrvatskoj može proizvesti ne proizvodi se u dovoljnoj količini. I tako imamo situaciju da Hrvatska uvozi i jaja, i svinjetinu, i govedinu, i mlijeko. Razlog za ovo stanje nije zato što su Hrvati lijeni ili zato što nisu u stanju nešto proizvesti, već zato što HNB ne funkcionira i ne nadzire banke u njihovom nezakonitom poslovanju, zato što je Državni inspektorat institucija koja služi vrhu inspektorata i pojedinim lobijima. A za Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja
nitko ni ne zna čime se oni uopće bave. Svima koji tvrde da je ovo stanje u Hrvatskoj prirodno, postavljam pitanje. Je li Europska komisija bedasta zato što je zbog zlouporaba kaznila Google s 2 milijarde i 420 milijuna eura, što je u međuvremenu potvrdio i sud Europske unije? Postavljam pitanje, što je učinila Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja na činjenicu da u Hrvatskoj imamo samo 4 proizvođača jaja, koja naočigled dogovaraju svoje cijene skupa s trgovačkim lancima? Dakle, je li Hrvatska agencija za zaštitu tržišnog natjecanja u pravu ili je u pravu Europska komisija, to jest, je li monopol štetan ili je koristan? Odgovor je sadržan u sljedećim podacima. Kako je moguće da su cijene kave, paste za zube, pelena ili higijenskih potrepština gotovo iste u svim trgovačkim lancima? Jer ako mali trgovački lanac nabavlja 1000 komada određenog proizvoda, a veliki trgovački lanac 500.000 komada tog istog proizvoda, onda je nemoguće da mali trgovački lanac plaća istu cijenu kao i veliki trgovački lanac. Dakle, ako su te cijene iste i u malom i u velikom trgovačkom lancu, onda je zaključak da je to dogovorena cijena. Dogovarati cijene jest po hrvatskom zakonu, ali i po europskim pravilima, nedopušteno kartelsko udruživanje, a to je, dame i gospodo, kazneno djelo. Što je dakle učinila Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja da spriječi monopolske cijene u Hrvatskoj? Oni nisu učinili doslovno ništa. Ovdje moram napomenuti da Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja ima tradiciju u Hrvatskoj koja se slobodno može nazvati sustavnom zlouporabom. Sjetimo se da koncern Agrokor nikada ne bi nastao da je ta agencija funkcionirala. A evo činjenica kako je funkcionirala ta agencija. Šefica te agencije, izvjesna Olgica Spevec, koju je postavio Račan, ali je zadržao i Sanader, nije skrbila za tržišno natjecanje, već za tržišni monopol. Njezin muž, Davorin Spevec, dok je ona bila šefica agencije, bio je službeno zaposlen u Agrokoru. Svatko razuman se pita kako je to moguće. Ta politika blokiranih institucija u Hrvatskoj traje već više od 20 godina. Upravo ovaj podatak jest odgovor na pitanje zašto su cijene u Hrvatskoj tako visoke, a plaće mizerno niske. Naprimjer, zaposlenik u slovenskim Brežicama zarađuje 50% više nego njegov kolega na hrvatskoj strani, u Samoboru, dok su cijene u Brežicama 30% niže nego na hrvatskoj strani granice. Kako je ovo moguće? Identičnu situaciju kao s Agencijom za zaštitu tržišnog natjecanja imamo i s Državnim inspektoratom. Rad Državnog inspektorata možemo slobodno nazvati oglednim primjerom kako jedna državna institucija ne smije funkcionirati. Državni inspektori mizerno su plaćeni, te rade pod pritiskom i profesionalnom nesigurnošću. Glavni pak državni inspektor Andrija Mikulić je prilikom samog imenovanja na tu funkciju bio duboko kompromitiran, jer je kao inspektor za rudarstvo imao vlastiti kamenolom koji se vodio na njegovu suprugu. U svakoj drugoj europskoj državi on bi bio procesuiran i vjerojatno osuđen na zatvorsku kaznu. U Hrvatskoj je postavljen za glavnog državnog inspektora. Inspektorat u svojem djelovanju izaziva podsmijeh, ali i gorčinu zbog načina kako djeluje. To se može nazvati sustavnim nanošenjem štete poduzetništvu bez ikakve logike i racionalnosti. Inspektorat za vrijeme turističke sezone dolazi u turistička središta i bez ikakvih kriterija ometa primjerice rad ugostitelja. Ometajući rad ugostitelja koji su na ponos hrvatskom turizmu, te gledajući kroz prste onima koji su na sramotu hrvatskom turizmu. Imate tako slučaj gradonačelnika Paga, koji putem posrednika ima objekt na gradskoj plaži koji nema ni jednu dozvolu. Prije nekoliko godina inspektorat izdao rješenje o rušenju, ali objekt ni dan danas nije srušen. Opće poznata je činjenica da gradonačelnika Paga štiti ministar Davor Božinović. Znači, nejednakost u Hrvatskoj ima jasne titulare s imenom i prezimenom, koji onemogućuju jednakost pred zakonom. Državni inspektorat ne skrbi za zaposlenike trgovačkih centara koji moraju dolaziti prije službenog otvaranja trgovine, te ostajati nakon što trgovine zatvore, dok im ti radni sati uopće nisu plaćeni. Državni inspektorat ništa ne čini po pitanju mjera poljoprivredne politike, dopuštajući da Kromaris, Žito, Podravka, Belje dobivaju milijunske državne potpore, a u potpunosti se neopravdano i lažno pozivaju na povećanje cijena energenata i dižu cijene svojih proizvoda. U Njemačkoj ili Poljskoj ili Mađarskoj ili Rumunjskoj, oni proizvođači koji dobivaju potpore poreznih obveznika kako bi proizvodili bitne poljoprivredne proizvode, a dižu cijenu pozivajući se na lažne argumente,
odmah su na udaru institucija te države. Što se tiče Hrvatske narodne banke koju vodi guverner Vujčić, stvar je više nego jasna. Vujčića je postavio Zoran Milanović, a mandat mu je produžio Andrej Plenković, što dokazuje da među ključnim političkim strankama u Hrvatskoj nema nikakve razlike i da sve one rade za moćnike, protivno zakonima i protivno svome narodu. O HNB-u će govoriti više profesor Lovrinović, ali ću samo dodati da je u zakonu o HNB-u propisano da je temeljni cilj HNB-a stabilnost cijena. U zahtjevu smo dokumentirali poremećaj cijena te udar na hrvatske građane, a HNB ništa nije poduzimao kako bi banke poštivale zakone, te kako bi hrvatski građani bili zaštićeni od samovolje banaka i njihovog kartelskog udruživanja. Banke u Hrvatskoj ne moraju se dokazivati u zdravoj konkurenciji. One uz odobrenje HNB-a pljačkaški zarađuju na hrvatskim građanima. Imaju odabranu skupinu koju moraju financirati, opet naravno netržišno, a gospodarstvo je izloženo proturazvojnim financijskim uvjetima poslovanja. Sama činjenica da je Plenković u dogovoru sa Vujčićem za viceguvernera koji treba nadzirati banke postavio kompromitiranog bivšeg ministra Tomislava Ćorića dokazuje stvarnu namjeru vladajućih struktura. A ona se zove interes moćnika te izrabljivanje običnog čovjeka. Podatak da su banke u prvih 6 mjeseci 2023. godine povećale dobit za 50% u usporedu s prvih 6 mjeseci 2022. godine dokazuje za koga HNB radi. A tu politiku, nažalost, podupire i vlada Andreja Plenkovića, i SDP, i Možemo, i Domovinski pokret, kao i druge političke grupacije koje glume oporbu. Dakle, njihova politika je da banke imaju abnormalni rast, dobiti od 50%, da imamo tržište kojim vladaju monopoli, to jest karteli, da ti isti karteli dobivaju novce poreznih obveznika koji oni usput pljačkaju, da nam je cijena jaja do ograničenja vlade bila 2 eura skuplja nego u Njemačkoj, a sada će nam biti 1 euro skuplja nego u Njemačkoj, dok su plaće zaposlenika u toj istoj Njemačkoj 3 ili 4 puta više i veće nego u Hrvatskoj. Ovo stanje, narodskim rječnikom govoreći, jest neviđeni bezobrazluk i primitivna pohlepa od narođene i pokvarene nomenklature kojoj ništa nije sveto i koja je pregazila i prešla svaku granicu ljudskosti i pristojnosti. Upravo iz svih navedenih razloga, Hrvatski sabor je dužan oformiti istražno povjerenstvo koje mora utvrditi kako je moglo doći do ovakvih tržišnih poremećaja i čime se to bavi HNB, Državni inspektorat i Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja. Istražno povjerenstvo dužno je utvrditi koliko nadzora banaka je HNB proveo posljednjih godina, koliko nepravilnosti je utvrdio i koje je kazne izrekao. Istražno povjerenstvo mora utvrditi koje nadzore trgovačkih lanaca i velikih prehrambenih proizvođača je proveo Državni inspektorat, koje nepravilnosti je utvrdio i kolike je kazne izrekao. Istražno povjerenstvo dužno je utvrditi koliko kartela i kartelskog udruživanja je utvrdila Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja i koje je kazne izrekla. Kako je moguće da Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja ništa nije poduzela u slučaju proizvođača krumpira Agro Dodleka, koji je izložen doslovno mafijaškim metodama Plenkovićevog tajkuna Pavla Vujnovca? Kako je agencija dopustila da imamo samo 4 proizvođača jaja, a jedan jedini proizvođač jaja, Lukač, koji sustavno ulaže u domaću proizvodnju i u daljnu tehnologiju, bude izvrgnut udarima koji ugrožavaju njegovu egzistenciju? Što je Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja poduzela kako bi spriječila nepoštene trgovačke prakse u slučajevima proizvođača jaja Lukač i u slučaju proizvođača krumpira Dodlek? Ništa. Dame i gospodo, nitko nema pravo uskraćivati hrvatskim građanima život u uređenoj državi u kojoj institucije koje ti građani plaćaju rade u skladu sa zakonom i za te građane. Mi svjedočimo da uska skupina moćnika blokira institucije, kao što sam u ovom svome izlaganju i navela, da protuzakonito i protivno temeljnim europskim vrijednostima onemogućuje tržišno natjecanje, te time izravno nanosi štetu svakom hrvatskom čovjeku, i to svakodnevno. Svaki zastupnik u Hrvatskom saboru koji ne bude podupro osnivanje istražnog povjerenstva staje na stranu gramzljivih i korumpiranih dužnosnika i dubioznih poduzetnika, a protiv interesa hrvatskih građana. Istražno povjerenstvo neće nikoga osuditi, već je dužno utvrditi istinu na temelju činjenica.
Onaj tko se protivi utvrđivanju istine, taj nešto skriva. Onaj tko nešto skriva nije i ne može biti na strani istine, na strani pravednosti, ni na strani svoga naroda. Ovdje ću podsjetiti da je primjerice njemački Bundestag u svojoj 70-godišnjoj povijesti samo jedanput, i to nedavno, ali zbog ustavno-pravnih prepreka, odbio formirati parlamentarno istražno povjerenstvo. Dakle, na ovom pitanju će se pokazati tko je na strani hrvatskih građana i europske Hrvatske, a tko je za gramzljive poduzetnike i za nanošenje štete svojim susjedima, svojoj općini, svome gradu, svome narodu. Zahvaljujem i molim profesora Lovrinovića da nam se obrati.